Dobrodošli u još jednu demontažu debatu Nove TV. Danas na temu pravosuđa i korupcije. S nama su Ivan Malenica, HDZ, Mišel Jakšić, SDP, dobar dan. Morena Lekan, Možemo, dobar dan. Nikola Grmoja, Most, dobar dan. Igor Peternel, Domovinski pokret. Dobar dan, hvala na poziv. Dobrodošli. Dakle, pravila su vam jasna. Imamo tri bloka pitanja. Imate minutu po odgovoru. Po svakom bloku pitanja imate dvije replike i dva odgovora na repliku. Prije nego krenemo na pravosuđe, krenut ćemo s jednim aktualnim pitanjem. Ministre, od vas. Koji bi datum parlamentarnih izbora za vas bio idealan? Pa evo, nama je sve jedno kad će biti izbore. Dakle, mi smo spremni za izbore. Dakle, imamo i postignuća u ovom mandatu. Isto tako imamo viziju za sljedeće 4 godine, tako da nam je sve jedno kad će biti izbore. Naime, predsjednik Republike nakon raspuštanja Sabora donosi odluku o datumu održavanja izbora, ali što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, mi smo spremni za izbore i nama je sve jedno koji će to biti datum. Dobro, gospodine Jakšić, minuta je vaša. Čim prije, tim bolje. SDP je apsolutno spreman na izbore i u konačnici mi smo danas najjača oporbena stranka i jedina ona prava alternativa koja može pobijediti HDZ. Drago nam je da pokazujemo da imamo jako puno energije, da imamo jako puno elana, nešto što nam se sporilo u proteklih nekoliko godina i vjerujem da kad to spojimo sa našim ljudima s terena, poglavito s našim načelnicima, gradonačelnicima, županima, kojih i dalje imamo jako puno, da to može stvarno biti jedna pobjednička kombinacija koja će donijeti pobjedu nad HDZ-om. Gospođa Lekan? Pa mi smo u svakom trenutku spremni. Mi smo bili ti koji smo zajedno sa kolegama i u Saboru pokrenuli inicijativu za raspuštanje Sabora i što prije raspisivanje izbora. Isto tako i građani su pokazali da su spremni svojim dolaskom na Markov trg. Tako da u svakom trenutku mi smo u cijelosti pripremni na to i da pače, slažem se sa kolegom Mišelom, što prije to bolje. Gospodine Grmoja? Pa čudno je sada ovo čuti od ministra Malenice koji kaže da njima nije bitan datum izbora. Pa oni su tempirali sada raspuštanje Sabora. Cijelo vrijeme su krili kao zmija noge taj datum kada će raspustiti Sabor. Ali kao što kažu kolege, mi iz oporbe smo zagovarali izbore. Ja mislim da je hrvatskom narodu, hrvatskim građanima dosta ove korumpirane vlade da žele na izborima reći svoj stav o politikama ove vlade i uvjeren sam da će izabrati Most. Ne slažem se s kolegom Jakšićem, kaže da je SDP jedina alternativa. Mislim da je upravo ove zadnje 4 godine su pokazale da je Most bio najsnažnija opcija u borbi protiv korupcije, da smo razotkrivali afere vladajućih, ali da smo isto tako nudili konkretna rješenja, dakle stranka koja je uputila najviše zakonskih prijedloga u proceduru u Hrvatskom saboru. Hvala, gospodine Peternel. Očekivali smo da će izbori biti u proljeće. Na koncu konca, kad ste vi kao kuća počeli sa sučeljavanjima, znali smo da ste tu negdje dobro obaviješteni i da idemo prema tim. Bili ste dobar barometar. Koja će to biti nedjelja u okviru ustavnih ovlasti predsjednika Republike nije bitno. 4 godine smo radili, zna se koje politike zagovaramo i spremni očekujemo izbor. Dobro, ali nismo čuli datum, onako jedna nedjelja, jel bi vam bila ovoga? Imamo 4 na izboru, ne? Jedna proljetna nedjelja. Jedna proljetna, da. Nebitno je koja je. Pa ja mislim da će možda to biti ipak ona prva u svibnju. Dobro, ajde vidjet ćemo. Idemo dalje. Krenut ćemo sad od gospodina Jakšića, krećemo na pravosuđe. Dakle, da možete promijeniti takozvani lex AP, što bi u zakonu mijenjali? Sve. Dakle, ovo što je Andrej Plenković, koji se voli u Briselu predstavljati kao najbolji europski đak, napravio u Hrvatskoj, je pokazatelj da je krenuo putem Aleksandra Vučića i Viktora Orbana i jednostavno smatram da je ovo apsolutno neprimjerena zakonska izmjena koja govori o tome da su u strahu i panici jako velike oči. Postavlja se pitanje zašto je njemu u cilju napraviti zakon zaustavite Reuters, zašto želi da se više ne propituje kriminal, da se ne propituje korupcija i da se o tome javno ne govori. Ovo što sad u nemuštim kontrolama štete kao kad dijete u lovišu pekmezu pokušava izreći, najbolje govori koliko je zastranio i koliko je krenuo u krivome smjeru, jer tumačenja nećemo uhoditi novinare, bit će moguće pisati kad se podigne optužnica, svi jako dobro znamo kako to funkcionira, koliko treba vremena da dođe do optužnice, a i postavlja se pitanje kako ćeš znati otkud novinaru informacija ako ga neće uhoditi. Vrlo ružan udar na demokraciju i na slobodu medija. Hvala puno. Gospođo Lekan, minuta vaša.
Pa to je zapravo jedno uopće nepotrebno pitanje što bismo mijenjali u Lex AP. Kako kaže, sve, dakle, odnosno ništa, toga ne bi trebalo biti, ne bi se smjelo uopće tako nešto dogoditi. Da se danas u 2024. godini dovodi u pitanje uopće takva stvar i da se na, ne ni na mala vrata, nego onako baš na veliko uvodi cenzura. Novinari su u biti ti koji su u jako puno slučajeva otkrili određene afere i zato je vrlo jasno zašto Andrej Plenković želi ovako nešto. U svemu tome meni, iz moje pozicije, je još skandaloznije bilo na koji način je pokušao progurati taj Lex AP u Saboru. Dakle, skrivajući se ono iza žena žrtava nasilja, iza ubijenih žena i ono da istovremeno izglasava se ulazak femicida, koji je jako bitna stvar u zakon, zajedno sa ovim da stvara od nas upravo to Orbanovu Mađarsku ili ne znam, da idemo u smjeru Poljske i tako dalje. To je apsolutno nedopustivo i iz tog razloga zapravo su građani i su i pokazali da su, spremni za izbore. Hvala lijepo. Gospodine Grma? Pa dakle, jasno je da ova dva zadnja poteza donošenja Lex AP-a, imenovanje Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika, su posljedica onoga što se događalo proteklih mjeseci, a to je izlaženje u javnost cijelog niza afera od onog mobitela Josipe Rimac do, dakle, ministrice Obuljen, pa i same afere u kojoj sam sudjelovao u njenom razotkrivanju, to je afera Plin za cent. Oni žele spriječiti, to su rekli tijekom rasprave, da nisu samo novinari oni zbog kojih se donosi zakon, nego su kolege HDZ-ovci rekli da smo mi jedni od onih zbog kojih se donosi taj zakon. Oni žele znati s kim smo sve u kontaktu, na koji način se, dakle, na koji način i mediji i oporba dolazi do informacija o kriminalu vladajućih. I dakle, njih ne zanima je li istina ono što se iznosi, nego kako je to dospjelo u javnost, tko je za to odgovoran. Uostalom, u svim svojim istupima su to iznosili. Što se nas tiče, taj zakon, ne da bi nešto mijenjali, kako kaže kolega, sve, mi ne bi taj zakon donosili uopće, odnosno on bi bio povučen iz procedure. Hvala, gospodine Petrlja. Mora se složiti, mi smo i to i jasno komunicirali, to je jedan vrlo nepopularan zakon kojim je zapravo, ako uzmemo u obzir da su sve afere koje su vidjele svjetlo dana i koje su, iz kojih su kasnije izašla procesuiranja, zapravo započeli novinarskim istraživanjima ili nekim dojavljivanjima koje su opet novinari ubacili u javnost, onda vidimo da naše institucije koje bi se trebale s tim baviti svih ovih godina ne funkcioniraju, a vjerojatno ćemo u nastavku debate analizirati zbog čega one ne funkcioniraju, jer to nije samo po sebi niti spontano, nego one iz političkih razloga su dovedene u situaciju da ne funkcioniraju, onda njihov posao logično preuzimaju novinske redakcije i imamo to što imamo. A sada nervozna reakcija Andreja Plenkovića, koji je suočen s brojnim aferama u toku svoja dva mandata, je zapravo rezultirala ovakvom situacijom. Hvala lijepa. Gospodine Malenica? Pa ovo je samo jedan od klasičnih spinova oporbe. Dakle, mi imamo važeći zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, takozvani zakon o zviždačima, koji itekako štiti osobe koji prijavljuju određene nepravilnosti. Mi smo jedna od prvih država u EU koja je donijela taj zakon. Što se tiče ovoga konkretnog kaznenog zakona, dakle, mi smo u odnosu i na zakon koji je bio na javnom savjetovanju i u odnosu na prvo čitanje, dakle, dodatno zaštitili novinare. Dakle, novinar ne može biti niti poticatelj, niti pomagatelj, niti počinitelj tog kaznenog djela. A kada je riječ o informaciji koja je u javnom interesu, u tom slučaju nema protupravnosti. Dakle, novinari su tu maksimalno zaštićeni i kroz odredbe kaznenog zakona i kroz odredbe i zakona o medijima, isto tako odredbama zakona o kaznenom postupku. Tako da ovo što kolege govore, to su samo najobičniji spinovi. Sutra imamo raspravu u Hrvatskom saboru, tako da ćemo zasigurno dodatno još pojasniti sve ono što je napravljeno. Naravno, treba razlikovati ovlaštenog od neovlaštenog davanja informacije. Hvala puno. To je to. Replika, gospodine Grmoja. Dakle, ovo je potpuno netočno. Novinari mogu biti zaštićeni možda od kaznenog progona, ali svi znamo da će ih se pozivati na informativne razgovore, da će se pratiti njihovi kontakti kako bi se došlo do onog izvora koji je novinaru dostavio informaciju. Dakle, kako će na takav način novinari uopće moći raditi svoj posao? Hoće li se itko usuditi
s obzirom da će biti svjestan toga da se može doći do njega kao izvora, hoće li se itko usuditi, dojaviti nekakvu informaciju. A kada govorimo o prijaviteljima nepravilnosti, pa premijer je, kada sam ga pitao jednom zviždaču, on je rekao takve predstavke ne vode ničemu. To je politika ove vlade. Okay, gospodine Jakšić, kolege iz HDZ-a jako dobro znaju da se Lex AP počeo pisati kad su počele iz ormara ispadati poruke od Lipe Radosti, HDZ-ove Josipe Rimac, koje su se ticale inicijala AP-a. Nakon toga on najavljuje da takvu štetu si više neće dozvoliti i nakon toga dobivamo ovo što dobivamo danas. A jasno je da do optužnica čekamo jako dugo, znači jako dugo se neće moći pisati o tome što se događa. Imamo slučaj Agrokor koji možemo izvući kao jedan od primjera, a i jako dobro znamo da jednostavno nećemo imati informacije ko pušta informacije, ako nećemo uhoditi novinare. Gospodine Malenica. Pa čujte, imamo ovlašteno davanje informacija o određenom kaznenom postupku, a iz druge strane imamo neovlašteno davanje gdje netko zloupotrebljava svoju poziciju kao sudionika kaznenog postupka da iz određenih razloga daje određene informacije. Dakle, imamo praksu Europskog suda za ljudska prava koje je utvrdio da je u brojnim takvim slučajevima povređena su neka od temeljnih ljudskih prava poput prava na pravično suđenje. Iz tog razloga i Europska komisija je reagirala prema Hrvatskoj da se izmjeni zakon u smislu tajnosti postupka. To je to. Ok. Idemo dalje? Može. Dakle, iduće pitanje, gospođo Lekan, krećemo od vas. Treba li ukinuti Ured europskog tužitelja u Hrvatskoj? Naravno da ne. Ured europskog tužitelja, odnosno EPO, je iznimno bitan i građani su prepoznali njegovu važnost. Evo, zadnje izvješće EPO-a, zadnje godišnje izvješće je pokazalo da su građani Republike Hrvatske uvjerljivo prvi u prijavama prema EPO-u. Što znači da u biti toj instituciji kao nezavisnoj instituciji više vjeruju nego hrvatskim institucijama. To je pravi primjer kako u nekakvom okruženju nezavisnom, kada niste pod šapom nečijom političkom, odnosno političkim pritiskom, se može raditi na taj način da se generira i povjerenje javnosti. Europski tužitelji su u Hrvatskoj pokrenuli više od 47 istraga za ogromne iznose novca koje su štete, a ono što nas sada plaši u ovom trenutku je upravo ono imenovanje Ivana Turudića koji smatra upravo to da nije potreban EPO Hrvatskoj, a on, kao glavni odvjetnik, će biti osoba koja je zadužena za odlučivanje o sukobu interesa, odnosno ne sukobu nadležnosti između DORH-a i EPO-a. Upravo zato smo u saborsku proceduru i uputili izmjenu zakona. Hvala puno, gospodine Grma. Dakle, da Hrvatska ima slobodne i neovisne institucije, onda bi možda normalan suverenistički stav bio mi imamo slobodne i neovisne institucije, nama ne treba nitko izvana da kontrolira i da se bori protiv korupcije u Hrvatskoj. Ali činjenica je da to nemamo. Hrvatski građani nemaju povjerenja u institucije. Sjetimo se slučaja Žalac, da nije bilo Ureda europskog tužitelja, taj predmet Žalac bi mrtav ležao u ladicama DORH-a, oživljen je intervencijom Ureda europskog javnog tužitelja, tako da je jasno zašto Plenković sada ulazi u ovaj sukob nadležnosti. On tvrdi da to, da ovo jednostavno predmet obuljen, da to nije predmet kojim se treba baviti Ured europskog tužitelja i time pokazuje da on zapravo pod kontrolom ima DORH, jer on želi da njegove ministre progoni naš DORH, a ne da ga progoni Ured europskog tužitelja. I time zapravo pokazuje da naše institucije ne funkcioniraju. Mi ćemo izgraditi slobodne i neovisne institucije, a tada se može razmišljati je li nam to potrebno. U ovom trenutku nam je svakako potreban Ured europskog tužitelja. Svakako je potrebno raditi na tome da izgradimo institucije koje će biti sposobne neovisno i pošteno obavljati svoj posao, a to sad zaista nemamo. Međutim, svakako je potrebno da, mislim, logika vam kaže da europski tužitelji brinu o europskom novcu. Dok primamo europski novac, dokle imamo i brigu europskih tužitelja za taj novac. Zanimljivo je da je premijer Plenković praktički 8 godina u svojoj koaliciji Bratstva i jedinstva promovirao europske ideje, zalagao se za briselski mainstream, a sada kada problemi što se tiče korupcije ili potencijalne korupcije u vezi europskog novca dolaze pred njegova vrata, on odjednom postaje suverenist i započinje zbog vlastitih interesa i očuvanja stabilnosti vlastitih
vlastite koalicije počinje, ajmo reći, neki nazovi rat sa europskim institucijama. Gospodine Malenica? Pa, mi smo evo 2017. godine među prvim državama Europske unije podržali osnivanje ureda europskog tužitelja i od kada je on osnovan 2021. godine, odnosno od kada je počeo sa radom, maksimalno dajemo podršku, što se zapravo vidi i po broju delegiranih tužitelja koje mi imamo ovdje u Hrvatskoj. Dakle, imamo ih 6. Dakle, samo 4 države Europske unije imaju više od nas europskih tužitelja i maksimalno podržavamo rad ureda europskog tužitelja ovdje u Republici Hrvatskoj u svim mogućim aspektima njihovog rada. A što se tiče same statistike, možemo i vidjeti da je otprilike od preko 400 prijava da je otvoreno 40 istraga. Dakle, to pokazuje zapravo statistiku rada europskih tužitelja. Međutim, dakle, imamo i naše institucije, Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, Ured za sprječavanje korupcije i organiziranog kriminala koji neovisno rade, što se pokazalo pogotovo zadnje 4 godine. Dakle, ovo su također tendencijozne izjave da jedini europski tužitelj u Hrvatskoj može provoditi. Hvala. Gospodine Jakšić, i vi? Najvećim dijelom slučaj Žalac nam je jasno pokazao zašto nam je potreban Ured europskog javnog tužitelja i sve one poruke koje su iscurile u tom slučaju i cure i danas nam govore da nam je to jako, jako potrebno i da je to jedna od dobrih stvari koju nam je donijela Europska unija, čiji ja vjerujem dio i dalje želimo biti. Ono što mi je frapantno je bilo prvo kad Ivan Turudić imao svoj istup gdje je blago doveo pod pitanje da li to nama treba. Tada su si kolege iz HDZ-a dali jako puno truda da ga polu demantiraju i kažu da on to nije mislio jer je valjda netko iz Brisela pitao čujte što se događa. Ali kad se počelo dalje trančirati slučaj ministrice Obuljen Koržinek, tada maske padaju, izlazi van Andrej Plenković koji počinje mi nismo došli s ceste, mi smo dobili izbore, nemaju to oni što, nisu to europska sredstva nego su hrvatska sredstva jer onda je valjda manje zlo i ta nervoza, taj gard, taj nastup jasno pokazuje zašto je u ovim razmjerima HDZ-ove korupcije nama potreban europski javni tužitelj. Hvala. Evo idemo replika redom. Gospodin Grmoja, gospođa Lekan, pa gospodin Malenica. Jedan od razloga zašto se HDZ sada požurio na izbore, oni su svjesni da ih čeka ovaj slučaj Obuljen, ali čeka ih taj mobitel Josipe Rimac i sve ono što će iz njega izići. I zato Plenković ulazi u ovaj sukob nadležnosti i to je zapravo skandalozna izjava da vi kao premijer dovodite u pitanje neko tijelo kaznenog progona i njegove nadležnosti. Dakle, to je skandalozno. A dogodilo se, ja sam rekao, da je briselski čato preko noći postao suverenist, ali ne zbog zaštite hrvatskih nacionalnih interesa, nego kako bi zaštitio svoju vlastitu kožu. Želekan? Pa, ministar Malenica kaže da oni pružaju podršku Uredu europskog tužiteljstva. Upravo to smo vidjeli. Sada Andrej Plenković je taj koji preispituje nadležnosti to do te mjere da kreće u namjeri da zaštiti svoju ministricu, svoju najbližu suradnicu, ministricu Miljenicu, se sukobljava sa Laurom Kovesi i još u Hrvatskoj novinarima, vašim kolegama, pokušava objasniti da je to uopće nije europski novac, nego da je to hrvatski novac. I kada ga suoče sa izvješćem, odnosno o izvršenju proračuna, on kaže, pa nećete valjda vjerovati papirima, vjerujte meni. To je skandalozno. Pa, evo, kolega Grmoja tu govore da je skandalozno kad predsjednik vlade komentira rad Ureda europskog tužitelja, onda je na isti način skandalozno kao i kolega Grmoja kada on komentira rad DORH-a, USKOK-a i vrši pritisak na DORH i USKOK da procesuiraju. Dakle, vidimo da kolega Grmoja pre nekoliko tjedana je govorio da treba hapsiti, da treba procesuirati. Dakle, mislim da se on polako sprema za funkciju glavnog državnog odvjetnika u budućnosti. Gospodine Peternel? Ba, svakako mislim da je i dužnost saborskog zastupnika da komentira bilo što u vezi izvršne vlasti, ali svakako svi mi možemo i trebamo komentirati i postupke europskog tužiteljstva. Europsko tužiteljstvo je tu, još jednom ponavljam, da brine o europskom novcu i jednostavno oni će to činiti što god mi govorili. Ili će to činiti ili neće biti tog europskog novca. Jednostavno moramo shvatiti da su to pravila igre. Hvala. Idemo dalje. Ok, krećemo od vas, gospodine Grmoja. Hoće li Ivan Turudić uvesti reda u DORH? Pa Ivan Turudić će se truditi možda oprati nekako svoj imidž u javnosti s obzirom da dolazi na tu poziciju obilježen silnim aferama, druženjima s ljudima
protiv kojeg je sud na kojem je on bio na čelu vodio postupke sa osumnjičenicima, lagao je pred saborskim odborom, ali hrvatski građani ne mogu takvog glavnog državnog odvjetnika imati povjerenje i ja mislim da je nevjerojatno da je HDZ zapravo njega do zadnjeg trenutka i kada su izašle sve te laži da se nije sastajao s Mamićem, pa kada su izašle te informacije o njegovom laganju, oni su i dalje dakle sve to relativizirali, uopće to nisu željeli komentirati, nego su samo gurali svoje. Umjesto da je zadatak i ove vlade, a ja sam uvjeren i to mogu obećati hrvatskim građanima, da će to biti zadatak vlade koju će voditi MOST, vratiti povjerenje u institucije. A oni su ovim potezom narušili povjerenje i u DORH. Dakle, hrvatski građani sigurno se neće više Hvala obraćati lepa. DORH-u, nego će se još više obraćati Uredu Europskog javnog tužitelja. Dobro, gospodine Peternel. Što se tiče gospodina Turudića, više puta sam govorio, svakako mu treba honorirati neke presude koje je donio, a koje su u tom trenutku bile hrabre ili koje su svakako išle u smjeru promocije vladavine prava i kažem još jedan put, nisu bile u tom trenutku dio mainstreama. Ono što ja vidim kao problem sa gospodinom Turudićem, osim ovih poruka koje su izašle i o kojima možemo razgovarati, a koje niko nije primijetio, to je da je normalan razvojni put u pravosuđu biti državni odvjetnik, odvjetnik pa onda sudac. Kad si jednom sudac, onda si praktično dosmrtno sudac. Kada se vraćaš iz pozicije sudca u stranku u postupku, a to je svakako državni odvjetnik, to je jedan put koji nije baš uobičajen, gdje vi zapravo vama postajete stranka u postupku, a sude suci koje ste vi imenovali. I to je vrlo problematično. Ja ne bih volio biti stranka u postupku da me tuži državni tužitelj, a sudi mi sudac kojeg je on imenovao. To mi ne bi bilo simpatično. Gospodine Malenica, minuta vaša. Gospodin Turudić od svih kandidata koji su se javili na natječaj imao najbolji program i pred povjerenstvo koje je bilo pred vladom najbolje prezentirao ono što misli napraviti u svom mandatu. Tako da je temeljem toga dakle predložen Hrvatskom saboru za glavnog državnog odvjetnika. Zaista trebaju određene promjene u državnom odvjetništvu i vjerujemo da će gospodin Turudić napraviti te promjene. Ovo što je kolega Peternel rekao, mislim da je to dobro da postoji mogućnost prelaska iz jedne grane pravosuđa u drugu, dakle iz sudbene u tužiteljsku. I mislim da je to jedan novi pogled koji će gospodin Turudić kao sudac imati u radu državnog odvjetništva, jer zapravo kvaliteta rada državnog odvjetništva se očituje kroz osuđujuće presude. Tako da to gledanje kolege Turudića na svaki konkretni predmet i optužnicu može po mojem mišljenju biti dobro i pozitivno i dovesti do toga da se dovede do osuđujućih presuda. Hvala lijepo, gospodine Jakšić. Nema pomaka u hrvatskom pravosuđu kad ne završimo jednom za sva vremena sa takozvanim šeksizmom, za kojeg vidimo da ga HDZ svaki put kad je malo veća frka izvuče iz ormara, pa smo ga imali prilike vidjeti i ovih dana kako nam tumači koliko smo mi svi anti-Hrvati, a on je veliki Hrvat, pa onda koristi kao borac za hrvatski jezik srpske rečenične konstrukcije. Tako dok je Vlado Šeks siva eminencija hrvatskog pravosuđa, hrvatski izborni zakona, pravosuđe neće ići naprijed. Kad pričamo o Ivanu Turudiću, on će si sigurno dati puno truda i on voli svjetla reflektora da pokaže da se puno radi, ali zbog svega onoga što mu se dogodilo i oko Zdravka Mamića i oko Josipe Rimac, teško će on više taj palac javnosti dobiti na svoju stranu. HDZ tumači da je najbolji kandidat, samo ću reći HDZ ga nije htio za predsjednika Vrhovnog suda, zbog njega su mijenjali zakon, HDZ ga nije htio za predsjednika Visokog kaznenog suda, HDZ-ova većina u Saboru je izglasala sva četiri kandidata, a ne samo Ivana Turudića. Toliko o vjeri i HDZ-a u Ivana Turudića, a javnosti svoje pokazala. Hvala. Gospođo Lekan, vaša minuta. Imenovanje radosnog Turudića je u biti ono zadnji čavao u lijes pravosuđa. To je osoba koja je dokazala da nije neucijenjiva, a neucijenjivi bi trebali biti apsolutno svi koji se bore za te najviše državne funkcije, odnosno funkcije u pravosuđu, kao što to jest čelnik DORH-a. To je osoba koja se pod okriljem noći vozi sa Mamićem nakon što je izašao netom, nakon što je izašao iz istražnog zatvora i priča o njegovom predmetu i o tome poslije laže. Isto tako dopisuje se sa Rimac, dogovaraju se o nekakvim nalaženjima, pričaju o povjerljivim informacijama, onda o tome potom poslije opet laže. Što nam to govori o njegovim moralnim i etičkim načelima?
ta osoba nije dostojna da više obavlja sudačku funkciju u Republici Hrvatskoj, a kamoli najvišu funkciju u pravosuđu. Naravno da neće biti ništa bolje, nego ide sve na gore. I ljudi su to primijetili, pokazali. Radi Turudića su izašli građani na Markov trg i izaće na izbore u još većem broju nego što su očekivali. Dobro, idemo dalje. Što? Dalje na pitanja, replika je to. Replika je bila moja na gospodina Peternela. Onda ajde, može. Da. Mislim da se kod onih presuda koje treba honorirati referirao možda na presudu Sanaderu. Turudićevu presudu Sanaderu. Ali konkretno evo ta presuda je pravi primjer. Ta presuda je pala iz više od 20 postupovnih povreda. Mislim, jer ako ćemo osuditi prema tome njegovu kvalitetu, onda bismo mogli utvrditi da je diletant u svom poslu. A ako nije diletant, onda nam je još jasnije iz kojeg razloga ga je HDZ odabrao da bude upravo na toj poziciji. Pa ja sam se referirao i na presude u vezi Stepinca i na presudu oko izručenja udbaša u Njemačku, a i na presudu Sanaderu svakako. Na sve? Da, na više tih presuda. Idemo dalje, onda na novi blok pitanja. Krećemo, gospodine Peternela, od vas. Tko je kriv da je slučaj posvojenja Severinina sina traje 11 godina? Kriv je, to je zapravo osobna karta našeg pravosudnog sustava. I tu je gospodin ministar, pa možda bi bilo bolje da ste od njega krenuli sa tim pitanjem. Idemo jer je on, da, znam, ali kažem, nisam prava adresa. Svakako, sustav ne funkcionira. Previše je zakonskih mogućnosti izvrgavanja, dakle, proceduri i došli smo do apsurdnih situacija u koje vjerojatno ova i nije nešto najgore. Ovaj slučaj je medijski popraćen zato što se radi o vrlo poznatim ljudima, poznatoj pjevačici i poznatom poduzetniku koji se brine da uvijek bude, da bude u medijima. Međutim, ako bi zagrebali malo ispod površine i vidjeli što sve u ovom sustavu ima, do kojih apsurda on vodi pojedine procese, iznenadit ćete se puno, puno dugotrajnim procesima i puno nelogičnim. Gospodine Malenica? Pa evo, ovaj predmet zasigurno ne daje lijepu sliku o hrvatskom pravosuđu, prije svega o radu sudova. Ja moram istaknuti da smo mi kao Ministarstvo pravosuđa i uprave poduzeli upravo niz aktivnosti kako bi skratili sudske postupke, prije svega kroz normativne izmjene, jer to je jedino što mi možemo učiniti, jer sudac sudi u svakom konkretnom slučaju. I ono što smo vidjeli zapravo u praksi, da iako ima mogućnost procesne discipline prema strankama u postupku, suci to ne koriste. Dakle, na sucu je u svakom konkretnom predmetu da upravlja procesom, da u što kraćem roku donese sudsku odluku. Dakle, mi smo mijenjali Zakon o kaznenom postupku i Zakon o parničnom postupku, skraćivali rokove, provodili akcijske planove koji idu u smjeru skraćivanja sudskih rokova. Dakle, uveli smo zapravo, rekao bi, putovnicu, odnosno ispravu za svakoga suca, da vidimo točno koliko on predmeta ima, koliko brzo radi, koliko je učinkovit. Međutim, dakle, na sucima je, a isto tako na Vrhovnom sudu, da koristi alate koje ima da skraćuje sudske postupke. Gospodine Jakšić. Hrvatska apsolutno može patentirati u europskim okvirima dugotrajnost svojih postupaka, poglavito kad se radi o nekim velikim predmetima i o krupnim ribama. Jako dobro znamo koliko smo imali spektakularnih uhićenja, onda polako je kretalo prema tome da će završiti ili u zastari ili da se neće dogoditi apsolutno ništa. I onda si postavljamo pitanje zašto građani sumnjaju u pravosuđe i zašto je percepcija takva kakva je, a nikakva je. To je jednostavno jedna klica koja je posađena još u 90-ima. To je ono iz čega ja povlačim tezu o šeksizmu, jer je on taj koji je ustrojio takav sustav koji je totalno trul, totalno kontaminiran i totalno toksičan. A kad pričamo o slučaju Severine, mislim da je strašno da kad pričamo o malome djetetu, da imamo ovo što imamo. Od dugotrajnosti do sumnje u mito, prijetnje, sve ono što se pisalo i pričalo o tome predmetu i da nitko nije odlučio presjeći reći ajmo to sad konačno zbog dobrobiti djeteta završiti. Hvala, gospođo Lekan. Pa u slučaju Severininog djeteta, ono baš se sublimira apsolutno svaki problem hrvatskog pravosuđa. Jako mi je drago da pitate za taj predmet. Ja bih ga istaknula možda kao jedan od najvažnijih koji se sada vode u ovom trenutku u javnosti, o kojem se priča u javnosti. Znači, sustav je toliko trul do same srži da dozvoljava da djeca dođu do punoljetnosti u jednom trenutku dok se dovrše ti postupci. Znate koliko takvih Severina ima? Ja 13 godina radim u odvjetništvu i radim konkretno upravo obiteljsko pravo.
I takvih slučajeva je više nego što mislite. Takvi slučajevi se ne bi, to je nešto što bi trebalo biti hitno, što bi trebalo prvo rješavati, a ne rješava se. Ali interesantno mi je kad ministar Malenica govori o sucima i prebacuje odgovornost na suce. Stvar je u tome da je odgovornost i na njima. Imali su priliku sad sa obiteljskim zakonom. Uopće ne slušaju struku, uopće ne slušaju praktičare. Na javnom savjetovanju je toliko udruga dalo konkretne korisne savjete kako skratiti takve postupke. Znate koliko je bilo prihvaćenih prijedloga? Niti jedan skoro. Hvala lijepa. Gospodine Grba. Imali smo ovu priču o Uredu europskog javnog tužitelja i govorili smo o tome koliko je pokrenuto procesa. Ali mi još uvijek ne znamo što će s tim procesima biti pred hrvatskim pravosuđem. Dakle, to je veliko pitanje i već sada imamo izjave da se oni suočavaju sa puno većim problemima nego u drugim zemljama Europske unije. To je dokaz da mi trebamo nešto mijenjati u našem zakonodavnom okviru, da jednostavno procesi traju predugo, pa tako i ovaj, a u pitanju su ljudske sudbine. Dakle, mi imamo sada analitičare koji obilaze televizije i govore korupcija ne ubija, nepravda ne ubija. To je laž. Dakle, svaki ovakav dugotrajan postupak ubija te ljude koji su uključeni u te postupke. Kada govorimo o krađama, korupciji, isto tako to utječe, dakle, na stanje u društvu. Ljudi zbog toga odlaze iz Hrvatske, odustaju od ove zemlje i mi definitivno tu vlada nije napravila dovoljno. Trebamo vidjeti kako možemo skratiti rokove, jer ovo sve traje predugo, ne samo u ovom slučaju Hvala koji lijepa. Je medijski eksponiran, nego i u svim ostalim. Idemo replike, gospođa Lekan, Peternel, pa gospodin Malenica. Pa, ministar Malenica veliku odgovornost svaljuje i krivnju na suce, a u biti država je ta koja tim sucima nije omogućila dobru edukaciju uopće. Osnovali su obiteljske odjele sudova u kojima suci čast iznimkama funkcioniraju kao da su tamo po kazni. Uopće nisu senzibilizirani za probleme obiteljskog prava. Dakle, prvo bi trebalo edukacije uvesti redovite edukacije sudaca, pogotovo onih koji vrše dužnost na obiteljskim odjelima sudova, pogotovo o međunarodnom pravu u prvom redu Istanbulska konvencija. Pa, gospodine Malenica, ukoliko, recimo, posjedujete jedan stan koji iznajmljujete, iako vam se bespravno usele stanari, vama danas treba u prosjeku 5 godina da konzumirate svoje vlasništvo i da te ljude sudski izbacite van. To je opći pravni, odnosno pravosudni kaos. Mi danas, nakon 2 mandata HDZ-a zadnja, u pravosuđu mi nemamo pomaka, članovi smo Europske unije. Vi morate shvatiti da ništa Hvala. Nismo napravili i da je vrijeme za promjenu. Gospodine Malenica. Što se tiče normativnog dijela, tu se napravilo dosta. Dakle, rekao sam da se promijenili i zakon o parničnom postupku i zakon o kaznenom postupku i uveli su se određeni instruktivni rokovi. Naravno, poštujući neovisnost pravosuđa, ne mogu se uvesti prekluzivni rokovi, ne mogu se odrediti koliko će trajati pojedini postupci. Što se tiče obiteljskih odjela, dakle, mi smo formirali obiteljske odjele, suci koji su angažirani na obiteljskim odjelima prolaze edukaciju, prošli su edukaciju. Mijenjali smo zakon o sudovima da se poveća broj obveznih edukacija za suce. Hvala lijepa. To je to. Krećemo onda s idućim pitanjem. Krećemo od vas i upravo je pitanje što se još može učiniti da se ubrzaju dugotrajni sudski postupci. Pa što se tiče ubrzavanja samih postupaka, dakle, zasigurno je digitalizacija u pravosuđu koja će doprinijeti da se ubrzaju sami sudski postupci. Dakle, mi provodimo jednu veliku reformu u području kaznenog postupka, to je tonsko snimanje ročišta koje će zasigurno skratiti kaznene postupke. Isto tako u određene organizacijske aspekte trebalo bi vidjeti da se reorganizira sama mreža sudova i da se zapravo učinkovitije sudi. Ono što je tu bitno također istaknuti, ti akcijski planovi koje mi provodimo za svaki konkretni sud, za svakog konkretnog suca, da se točno prati njegova norma, njegov rad na svakom konkretnom predmetu. Naravno, dakle, treba uzeti u obzir neovisnost pravosuđa, dakle, da su suci i državni odvjetnici neovisni, da se njima ne mogu nametati određene obveze, određene obligatorni rokovi, poštujući njihovu neovisnost. Hvala. Gospodine Jakšić.
Dakle, mi se volimo u Hrvatskoj uzeti jednu riječ koju onda vrtimo 5-10 godina dok više nitko ne zna što bi s tom riječi radio. Imali smo tranziciju, pa smo onda imali potrebu za strukturnim reformama. Sad očito ulazimo u modus da ćemo sljedećih 10 godina pričati o digitalizaciji i sve što ne valja u Hrvatskoj i hrvatskom društvu, mi ćemo riješiti digitalizacijom. Tako se sad to svodi i na pravosuđe. Mislim, toplu vodu kad pričamo o pravosuđu ne bi trebalo izmišljati. Ima puno razvijenijih zemalja od nas sa puno dugotrajnijim pravosudnim sustavima koji imaju puno bolje rezultate i puno veće povjerenje građana u svoj pravosudni sustav. I vidjeti kako to funkcionira u razvijenim zemljama, a imali smo o tome i saborske rasprave, i posložiti po naravno hrvatskom zakonodavnom okviru da počne tako funkcionirati i u Republici Hrvatskoj. Ovo što danas imamo gdje kad nam odgovara se pozivamo na neovisnost sudaca, a kada nam ne odgovara što vlada zna raditi, onda kaže sve su odgovorni suci i pitajte njih. Mislim, apsolutno je nenormalno da nitko neke suce ne pita zašto im predmeti stoje desetljećima. Hvala. Gospođo Lekan. Pa, prvi potez je na građanima da na izborima napokon dovedu na vlast nekoga koji ima hrabrosti suočiti se sa time i napraviti pravu reformu pravosuđa. A kad pitate konkretno o skraćivanju trajanja postupaka, treba imati na umu da od 1 000 000 postupaka godišnje, ono 200 do 300 tisuća postupaka se u biti odnosi samo na postupke državne uprave, lokalne i regionalne samouprave i nekakvih državnih firmi, znači između sebe. Za takve slučajeve trebalo bi propisati obvezu mirenja, da oni prvo idu na mirenje i osnovati centre za mirenje. Nadalje, u svakom slučaju, tu ima jako puno toga što bi trebalo, ali počevo od toga da bi se trebalo sucima adekvatne uvjete za rad omogućiti također, što bi tako doprinijelo njihovom efikasnijem radu. Ne bismo imali štrajkove koji su uvelike usporili opet sve ove postupke koje smo imali do sada u tijeku. Dakle, u prvom redu građani su na potezu i ovim putem ih pozivamo da zaista konačno odaberu nekoga ko će se imati snage uhvatiti u koštac sa tim problemom. Hvala, gospodine Grba. Pa istina je da hrvatski građani kao prvu instancu rješavanja nekakvog problema vide pokretanje tužbe ili rješavanje to na sudu. Puno stvari se ne bi trebalo rješavati na sudu. Isto tako, činjenica je da trebamo osigurati bolje uvjete. U tom smislu jest nešto napravljeno vezano uz naše sudove, suce, digitalizaciju, ali to je još uvijek nedovoljno. Tu vlada je propustila puno toga učiniti, a isto tako i sami suci. Pazite, mi imamo činjenicu, ovaj slučaj osječkih sudaca, imamo sada primjer Turudića, imovine koja se ne da objasniti, ali to nije odgovornost samo sudaca, to je odgovornost cijelog sustava. Ako mi želimo borbu protiv korupcije, onda sve institucije u to trebaju biti uključene. Ja postavljam ovdje svima vama pitanje i hrvatskim građanima koji nas gledaju, što radi Hrvatska porezna uprava? Provjerava li se nesrazmjer imovine? Dakle, ja mislim da je to ključ za borbu protiv korupcije. To se, nažalost, ne događa. Ako već nemamo zakon o nezakonito stečenoj imovini, onda barem da porezna uprava radi svoj posao. Hvala, gospodin Petrov. Svakako depolitizacija, svakako digitalizacija, zaposliti više ljudi, osigurati im bolje uvjete rada, shvaćati realnosti tržišta. Gledajte, ne možete parirati u smislu kvalitete pravosudnog sustava ako vam recimo u DORH-u rade ljudi za, ajmo reći, 10-15 puta manje plaće nego što imaju u odvjetništvu. Onda ćete dobiti svakako manje kvalitetne ljude, više će tih presuda padati ili će padati na višim sudovima. Moramo jednostavno primjenjivati iskustva iz drugih zemalja koje su također bile u tranziciji i koje su to kvalitetnije riješile. Hvala lijepo, gospodine Malenica. Pa evo, mogu ja samo istaknuti. Evo, kolegica je očito prespavala zadnjih nekoliko godina promjena u pravosuđu. Dakle, mi smo donijeli novi zakon o mirenju, formirali smo centar za mirenje sa 4 ispostave u Zagrebu, Splitu, Rijeci i Osijeku. Neistina je da je ukupno 200 tisuća sporova u kojima je država stranka ili jedinice lokalne samouprave tvrtke. Dakle, ukupno ih ima negdje oko par tisuća. Čini mi se da je prošle godine bilo oko 6 tisuća takvih sporova, što je zanemarivo. Dakle, bilo oko 5-6. Hvala lijepo. Tako da, to su neistine. Gospođa Lekandre, odgovor. Pa toliko je predmeta, kako je rekao, samo između grada Zagreba i HEP-a, a ne općenito. Nisam ništa prespavala, zakon je donijet, međutim, to nije tim zakonom, niti bilo kojim drugim zakonom, nije propisano ono što sam ja ovdje rekla, a to je obveza da idu na mirenje oni koje sam spomenula, znači država i lokalne samouprave. Između ostalog i sam taj zakon o mirenju, to je super, ja podržavam alternativne oblike sudovanja i rješavanja sporova, kao što je mirenje. Međutim, o tome ljudi ne znaju ništa, nemaju edukaciju o tome, nemaju informacije o tome da bi to počeli koristiti. Kod nas je ono još uvriježeno otići na sud. Gospodin Jakšić, pa opet gospodin Malenica.
deklaratorno se neke stvari mijenjaju, ali kad to stavimo u praksu, to ne funkcionira. Sad ću reći, kao gradonačelnik, mi imamo jednu cestu koja je tamo 50 godina. Kod rekonstrukcije smo saznali da je 6 kvadrata napisano na državu i 3 mjeseca smo se igrali po sudu kako da to dobijemo i da možemo dalje ići s projektom. Jer ti nitko se ne usudi potpisati za 6 kvadrata gdje je neosporno prometnica. I nije stvar mijenjati samo zakone i digitalizirati se, dok ljudima u DORH-u, pravosuđu ne damo kvalitetne plaće, dok imamo toliko praznih kućica jer nam ljudi odlaze, nećemo promijeniti apsolutno. Hvala lijepa, gospodine Malenica. Pa, dakle, evo, opet kolegici ću reći da mi već imamo u Zakonu o parničnom postupku obvezno mirenje u svim postupcima u koje je država stranka. Dakle, već to sada postoji. A isto tako, evo, kolega Jakšić je predsjednik Odbora za pravosuđe, pa ja postavljam i njemu pitanje da nam kaže što je ove 4 godine napravio kao predsjednik Odbora za pravosuđe, koju je promjenu inicirao, bilo zakonodavno, bilo organizacijsko. Hvala. Odgovor na repliku. Može. Dakle, ministar Malenica jako dobro zna kako funkcioniraju saborski odbori i da predsjednik saborskog odbora, kad je iz oporbe, ne može staviti ni na sjednicu nešto što mu ne odobri vladajuća većina. A ako baš inzistiramo da ga podsjećam na sve one slučajeve gdje smo htjeli raspravu o nekim temama, a gdje je HDZ-ova većina bježala od te rasprave, možemo napraviti i to, ali mislim da sad nemamo ni toliko vremena. Dobro, gospođo Lekar. Odgovor na repliku može. Dobro. Ministre Malenica, ja znam da niste iz prakse i da nemate ni pravosudni ispit, ali je u ovom trenutku jako važno objasniti građanima da ono što vi zovete mirenjem i obveznim mirenjem u sporovima sa Republikom Hrvatskom zapravo nije postupak mirenja, nego je to obveza tužitelja Republike. Znači, kada je neko tuži Republiku Hrvatsku, da pošalje Državnom odvjetništvu prijedlog za mirno rješenje spora na koje se oni najčešće ogluše, ne odgovore, i onda ako ne odgovore u roku od 6 mjeseci, možete otići na sud. To nije postupak mirenja, to je samo prijedlog za mirno rješenje koje svi izignoriraju na kraju. Hvala lijepa. Idemo dalje sad od gospodina Jakšića. Kako gledate da je bjegunac od pravosuđa Zdravko Mamić prokazao to isto pravosuđe? Da, to se može dogoditi samo u Hrvatskoj i još nekim egzotičnim zemljama, da miljenik svih HDZ-ovih vlasti, a Zdravko Mamić je to bio, postane bjegunac od pravosuđa te iste države čiji je miljenik bio i koja mu je sve omogućila, i onda u one drugoj instanci se pretvori u reformatora hrvatskog pravosuđa kad je počeo pričati i pjevati koga je sve mitio i na koji način. Mislim da je to sve oko Zdravka Mamića apsolutni slom pravne države, od toga što smo saznali od njega u Bosni i Hercegovini, pa do toga kako je on funkcionirao u svim tim godinama kad je živio i poslovao u Hrvatskoj, jer znamo koliko mu se žmirilo. I onda vrhunac svega, dokaz neovisnosti, svi peru od toga ruke, frajer je slučajno noć prije izricanja presude završio u Bosni i Hercegovini. Sve se dogodilo slučajno, sve se dogodilo pod okriljem noći, nitko nije mogao ni sumnjati ni tražiti da mu se uzme putovnica, i to je sve super. I onda ćemo pričati malim ljudima da to je neovisno, to je normalno, nismo mogli ništa učiniti. Apsolutni slom pravne države. Hvala. Izvolite. Kad sam dolazila vam u ovu emisiju, baš sam razmišljala o tome koje će potencijalno biti teme i o čemu ćemo pričati. I mislim, ovo su sve stvari koje znamo, ali ljudima, baš građanima, je jednostavno dosta priče o samo ovakvim stvarima. Ne priča se uopće o njihovim problemima, o onim najnižim nekim predmetima koji njih muče. Ono što je važno za onaj život koji se tamo vani vrti. Ono, negdje tamo izvan sabora postoje ljudi koji imaju svoje živote, to su građani, poduzetnici itd. Čiji životi su često na čekanju zbog nečega, jer se osnovni predmeti, kao što su zemljišno-knjižni predmeti, ovršni predmeti, stečajni predmeti, znači ne događa. Imamo dužničkog ropstva zato što nismo agencije uredili poslovanje agencija za otkup potraživanja. To su stvari o kojima trebamo pričati. Ljudima je zaista dosta priče o Mamiću, o Rimac, o, ne znam, o svim tim velikim aferama. To jesu pokazatelji naše slike našeg pravosuđa, ali zašto je došlo do toga? Upravo zato što nam oni najosnovniji mali predmeti ne funkcioniraju. I klijenti dolaze vrlo često onako sa Hvala pitanjem puno. Da li negdje nekoga to. Znamo. Znači, korupcija počinje od malih predmeta pa do najvećih. Hvala. I vaša stranka dosta priča o aferama. Idemo dalje. Gospodine Grma. Dakle, rekao je kolega, mali ljudi. U Hrvatskoj ne bi smjelo biti mali i velikih ljudi. Nažalost, to se događa. Dakle, da oni koji su moćni, koji imaju novac, koji su nogometni menadžeri, koji su političari, koji su moćnici, imaju određenu protekciju pred hrvatskim institucijama, pred hrvatskim sudovima, a da, ja bi ne bi rekao mali ljudi, nego ljudi koji žive pošteno od svoga rada u ovoj Hrvatskoj, imaju ogromni problema pred tim institucijama. Dakle, ili rješavanja
kao što je ovdje rečeno, nekakvih imovinsko-pravnih pitanja, dakle, do rješavanja svojih sudbina. Ja sam sada uključen u jedan slučaj u Baškom Polju, gdje je tajkun Vujnovac i njegova ekipa su kupili vrijedno zemljište za siću i sad istjeruju ljude koji tu godinama žive. I sud ne želi odlučiti o njihovom zahtjevu za zaštitu prava na dom. Dakle, očito je da se pogoduje velikima, ajmo reći, na uštrb ljudi koji žele živjeti u ovoj Hrvatskoj, imati svoj dom, prehranjivati svoju obitelj. Hvala lijepo, gospodine Peternel. Vaše pitanje inicijalno je bilo vezano uz ima li on pravo. Dakle, ima kako gledate na to? Pa gledam na to da on kao osoba koja je presuđena brani se onako kako on misli da je za njega najbolje. To su te Facebook objave. Ono što ja volim reći je da nije zapravo važno ponekada tko govori i iz kojih razloga govori, nego je li ono što je rečeno točno ili nije točno. Mene vrlo često, na koncu konca, to su i novinarska načela. Vi isto donosite ponekada informacije koje ste dobili od nekoga koje je nešto vam dao zato što ima neki određeni razlog ili da se sveti ili bilo što drugo, ali ako ste vi svojom provjerom došli do toga da su te informacije točne, vi ćete ih vrlo rado objaviti. Mislim da su to vrijedne informacije, vrlo rijetko neko ovako bez veze nešto objavlja. Tako da, meni je bitno ono što je tu rečeno. Je li to točno, nije točno i što smo mi napravili da izvučemo zaključke i da poboljšamo pravosuđe na temelju tih informacija. Hvala, gospodine Malenica. Pa, evo, gospodin Mamić je osuđen ovdje u Republici Hrvatskoj. Trenutno se, evo, protiv njega vodi i kazneni postupak na Županijskom sudu Osijeku. Republika Hrvatska je tražila izručenje i Zdravka Mamića i Zorana Mamića. Pratimo ovu situaciju koja se događa trenutačno u Bosni i Hercegovini. Naš zahtjev za izručenje i dalje stoji otvoren prema Ministarstvu pravde Bosne i Hercegovine. Za sve osobe koje su bile uključene u ono što je Zdravko Mamić isticao, dakle, riječ je o sucima Županijskog suda u Osijeku, dakle, protiv njih je pokrenut stegovni postupak, dakle, oni su razriješeni, protiv njih se vodi i kazneni postupak, tako da ćemo vidjeti epilog tih događaja. Dobro, idemo dalje onda. Gospođo Lekan, krećemo od vas. Evo, kako bi vi vratili građanima povjerenje u pravosuđe? Pa to će biti jedan dugotrajan postupak u svakom slučaju. Međutim, ono, prvi korak je stvarno skratiti trajanje tih postupaka, o čemu smo već sad ovdje razgovarali. Potrebno je na druge načine imenovati čelne ljude u pravosuđu kao što je to upravo čelnik DORH-a. Dakle, to mora biti dvotrećinskom većinom, da bude transparentno, a ne kao do sada iza zatvorenih vrata. To je postupak koji će definitivno zahtijevati velike reforme na koje ono će trebati biti spreman u nekom trenutku, na što naši kolege prije toga nisu bili spremni. U svih ovih godina oni ne samo da nisu proveli reformu pravosuđa, nego su ono spustili pravosuđe na najniže razine i to će biti jako teško vratiti. Kako da mi imamo povjerenje u pravosuđe kada nam u postupcima, ne znam, kaznenim postupcima za silovanje i za pedofiliju imamo kao olakotne okolnosti, vade se da je to podaci o osobama, da su to osobe koje su obiteljski ljudi i da su to branitelji i tako dalje. To ne generira povjerenje. Gospodine Grmoja, minuta. Integritet vraća povjerenje. Znači, ako ljudi koji su postavljeni na čelna mjesta određenih institucija imaju integritet, ako građani vide da se događaju promjene, da se stvari pokreću, da je krenuo obračun s korupcijom, ljudi će vraćati povjerenje u institucije, ali to može samo jedna nova vlada. To može vlada ljudi koji imaju potporu građana, kojima ljudi vjeruju. Ovo sada nije slučaj. Netko će reći, pa dobro, mi pobjeđujemo na izborima, mi imamo najveće povjerenje, mi odlično stojimo u anketama. Da, ali kako funkcionira taj vaš klijentelistički stroj? Na temelju čega građani vama daju povjerenje? Zato što kažu ovi ljudi su pošteni, Andrej Plenković je pošten čovjek, želi dobro Hrvatskoj, ili ja od toga imam nekakve koristi. Kada te stvari počnemo mijenjati, mijenjat će se i situacija u Hrvatskoj i to se ne može preko noći, treba mijenjati mentalitet, trebamo biti iskreni. Svatko od nas voli reći kriv je HDZ, narod voli reći krivi su političari, ali kriv je i mentalitet. Hvala lijepa. I mentalitet treba mijenjati. Pa ja se mogu složiti da trebamo krenuti od sebe, međutim, jedan izolirani sustav, pogotovo ovako važan, je vrlo teško promijeniti preko noći, pogotovo uvesti povjerenje.
da puno će trebati vremena proći kvalitetnog sustava ili kvalitetnijeg sustava da bi građani stekli povjerenje. Oni jednostavno moraju vidjeti da na sudu mogu dobiti pravdu i da tu pravdu mogu dobiti u nekom razumnom vremenu. Bar za one procese koji su potpuno jasni. Jer vidite, sam naveo primjer da vam neko uđe u stan, vi ga ne možete izbaciti, to traje 5 godina, iako oko toga nema nikakvog spora ni čiji je stan, ni da je neko provalom ušao u taj stan. Dakle, ako građani počnu shvaćati da je pravdu moguće ostvariti u kraće vrijeme, ako vide da je tu bolja kvaliteta rada, ako konačno shvatimo da moramo državnog odvjetnika izabirati ili od strane struke ili dvotrećinskom većinom u parlamentu da bi on bio nepristran i da bi on mogao raditi bez političkih pritisaka, bez da odgovara vladajućoj većini, onda će i građani imati veće povjerenje. Hvala, gospodine Malenica. Evo, sama činjenica da mi imamo godišnje preko milijun predmeta pred hrvatskim sudovima pokazuje da mi kao narod volimo se tužiti. A u svim tim predmetima, dakle, imaju stranke koje su zadovoljne ishodom i one koje nisu zadovoljne ishodom. I one stranke koje nisu zadovoljne ishodom uvijek sumnjaju zapravo na ispravnost tih sudskih odluka. Mislim da tu kao mentalitet, ono što je kolega Grmoja rekao, trebalo bi svakako mijenjati. Upravo iz tog razloga, dakle, mi smo i mijenjali zakon o mirenju da zapravo izbjegnemo prevelike sudske postupke, ali isto tako idemo sa isto jednim projektom, a to je javna objava svih sudskih odluka. Dakle, to vjerujem da će zasigurno doprinijeti većoj transparentnosti i povjerenju građana u pravosuđe. Hvala lijepa. I gospodine Jakšić. Pa ja sam već rekao da bi za početak raščistili sa šeksizmom, jer se njegov duh i okus i miri stalno osjeti kod svih velikih pravosudnih promjena, ali ono što je činjenica da nam treba totalni reset sustava. Dakle, za početak državnog odvjetnika, predsjednika Vrhovnog suda, i to sad vidimo iz ovog postupka, bi trebali birati dvotrećinskom većinom. Tada ne bismo imali rasprave da je to politiziran postupak, da je politizirana osoba, a vjerovatno bi tada i znali da li treba proći i na koji način sigurnosnu provjeru, a nešto smo slušali nemušta objašnjenja premijera Plenkovića. Drugo je ulaganje u infrastrukturu, ali ne na način da se deklaratorno od proračuna do proračuna kaže da se nešto radi, a onda kad dođeš u sudove čas nekim iznimkama vidiš da je to apsolutno ispod svakog nivoa. Treća stvar, konačno riješiti pitanje plaća i u DORH-u i u pravosuđu, jer imamo jako puno kvalitetnih ljudi koji su otišli, a mladi ljudi nam ne dolaze. I četvrta stvar, postaviti jasan akcijski plan kako riješiti predmete, pogotovo one koji stoje na dnu ladica, gdje ima krupnih riba, a kako pomoći običnim malim građanima da rješavaju egzistencijalna pitanja. Evo, ja bih se zahvalio kolegi Jakšiću koji je podržao naše akcijske planove. Upravo i to akcijski planovi rade da predmete. Mi smo dakle donijeli odluku da prve godine provođenja akcijskih planova idemo izvući sve predmete starije od 7 godina i dati njima prioritet, i to smo i kroz okvirna mjerila honorirali sucima kroz njihovu normu. Dakle, mi imamo u sljedećih nekoliko godina preko 400 milijuna eura ulaganja u pravosudnu infrastrukturu. Dakle, u svim većim gradovima imamo nove zgrade sudova. Dakle, ulažemo isto tako kao što sam rekao digitalizaciju, a plaće sudaca smo povećali zadnjih 5 godina 3 puta. To je to. Ali gospodin Šeks je kriv za sve. Recite. Pa on je ustrojio taj pravosudni sustav. Mislim, to se vidi kad god je frka, on izađe van iz ormara. Ja ne mogu reći da se apsolutno ništa ne radi u ulaganju infrastrukture i da se nije radilo na dizanju plaća. Ali očito je da nije dovoljno, a plus toga nam se događa da ljudi ne vjeruju u sustav. Jer da ljudi vjeruju u sustav, ne bi nam se dogodilo da imamo 4 kandidata za šefa DORH-a, svih 60+, nemam ništa protiv njihove godine, da nitko mlad ne želi, a da za mjesto ravnatelja USKOK-a se nije javio apsolutno nitko. To je poruka ljudi mladih iz sustava što misle o ovome što danas. Hvala lijepo, gospodine Peternel. Gospodina Šeksa se često u kontekstu pravosuđa spominje zapravo zato što on nije on sam po sebi bitan. On je zapravo simbol problema. On je simbol problema koji pokazuje gdje mi zapravo jesmo. A to je da vi možete izborima mijenjati jedan dio sustava. Međutim, jedan neelektibilni dio sustava uvijek ostaje. Taj je dizajniran još 90-ih u vrijeme gospodina Šeksa i taj uvijek ostaje HDZ-ov bez obzira tko nominalno bio na vlasti. I tu je jedan dio problema i pravosudnog sustava, a i općenito našeg društva. Hvala lijepa. Idemo na treći blok pitanja. Krećemo, gospodine Grmoja, od vas. Koja je po vama najgora korupcijska afera koja je potresla Hrvatsku? Jednu možete reći. Jednu odaberite. To je najteži mogući izbor. Toliko smo njih vidjeli, svjedočili. Pa ja ću ipak ono gdje smo
sudjelovali mi u razotkrivanju, to je ova afera Plin za cent, kada u jeku energetske krize zapravo HEP kupuje od INA plin po 47 eura po megavat satu, a prodaje ga tajkunu Vujnovcu za 1 cent. To je pljuska svim hrvatskim građanima koji spajaju kraj s krajem, pokušavaju preživjeti od prvog u mjesecu do zadnjeg u mjesecu sa svojom plaćom, plaćati svoje režije i sve ostalo. Ja bih rekao da je to skandalozno i nažalost u tome je sudjelovala vlada Andreja Plenkovića, ali imali smo i predaju i gašenje Sisačke rafinerije, imali smo dakle sada ove zadnje afere, dakle, tako da toliko koje toga teško izabrati. To je teži izbor nego, ne znam što bi to usporedio. Hvala. Gospodine Peternel, iz vaše perspektive? Pa svakako, ja neću izabrati najveću ili po meni najvažniju, jer sve su bitne i sve pokazuju gdje smo mi danas kao društvo. Jer gdje god zagrebete, izađe afera. Sad je samo pitanje gdje ćete zagrebati ili gdje će netko od zainteresiranih strana nekoga umočiti. Dakle, imamo sustav koji ne funkcionira na svim razinama, gdje je modus operandi vrlo sličan, gdje zapravo ništa ne funkcionira, ništa nije po zakonu i gdje god vi krenuli, doći ćete do neke afere. Ili hoćete li, ne znam, u gradnji srednje škole, upravljanjem muzejem ili u upravljanjem INOM. Gdje uvijek ćete naići na nezakonje, a samo je pitanje što će se i kada otkriti i zašto. Hvala lijepa. Gospodin Malenica. Pa, korupcija je svakako veliki društveni problem, ne samo kod nas, nego općenito u svijetu. Ono što je bitno i važno, dakle, kako se borimo protiv korupcije, dakle, i preventivno i represivno. Dakle, mi smo kao vlada donijeli niz mjera, prije svega kroz novu antikorupcijsku strategiju, kroz akcijski plan koji je gotovo na 80% izvršenja mjera koje je stavljeno u taj akcijski plan, a kroz izmjene niza zakona. Dakle, to radimo, a isto tako i poštujemo neovisne institucije koje rade svoj posao. Tako da smo kao vlada pokazali da se borimo protiv korupcije, tako da ćemo to nastaviti u narednom razdoblju. Ali niste mi rekli koja vas je najveća? Pa, dakle, rekao sam da je korupcija najveći problem, odnosno veliki problem, i da se borimo s njom kroz aktivnosti koje poduzimamo. Ne bi izdvojili jednu. Nema potrebe. Gospodine Jakšić. Birokratskim rječnikom i deklaratorno se mogu složiti sa ministrom Malenicom. Ali ono što bih ja nadopunio, ok, mijenja se puno normi, kažemo da radimo protiv korupcije, ali možda bi Andrej Plenković trebao zamijeniti svoje radare. Jer onda nam se ne bi dogodila Gabriela Žalac, Darko Horvat, još pojedini ministri, Josipa Rimac, Zdravko Mamić i svi junaci, nažalost, HDZ-a, koji se doslovce sa svojim postupcima pokazuju da se rugaju građanima ove zemlje. I tako da smo sad došli u fazu da je teško nabrojiti koje su to sve afere bile i koji su to sve politički kapitalci mahom HDZ-a padali, a nismo još došli ni do onih velikih gospodarskih afera kojima isto tako kumovala politika, od plina za cent, Agrokora, do INE, iako je INA već univerzalna kategorija još iz ex-Jugoslavije, ona ima očito neki sirenski zov na kojem padaju ministri, članovi uprava, premijeri, sekretari, kako to već ide. Hvala lijepo, gospođo Lekan. Zaista je težak izbor. Da bismo išli sad do kraja emisije nabrajati sve te afere koje su bile, ne bismo stigli. Interesantno mi je kad ministar Malenica govori upravo o toj borbi protiv korupcije, kada je njihova stranka sinonim za korupciju. Mislim, bore se na koji način, ali na onoj drugoj strani, ne na onoj pravoj strani na kojoj bi trebali biti. Kod njih je pitanje korupcije nije incident, to nije sad više slučaj, ono da se desi jednom u, ne znam, 10 godina. To je situacija koja je ono kod njih sistemska, to je već uobičajeno. Kada se spominju evo neke afere, konkretno plin za cent, što kaže kolega Grmoja, gdje je tu optužnica? Gdje je optužnica protiv Škugora? Gdje je onih milijardu kuna koji su nestali? Dakle, tu se opet očituje sav sjaj našeg pravosuđa u tom jednom konkretnom predmetu. Kada se ne dovršava, nešto se krene, negdje se zagrebe, ali onda se ne rješava. Nego se ostavlja da li će se možda eventualno negdje zaboraviti u nekoj ladici i da li će na to mjesto ko bude nadležan doći netko podoban koga će staviti oni koji to žele i kojima to u interesu. Hvala da se lijepa. Tako nešto zaboravi za ovom. Hvala. Replika? Pa nikako se ne slažem s gospodinom Malenicom zato što je premijer, da se oni bore protiv korupcije. Vi se ne borite, nego se vi borite protiv te borbe. Obzirom da svakog ministra koji je odlazio, hvala Bogu, bilo ih je jako puno,
premijer Plenković je branio do zadnjeg trenutka dok je bilo izdrživo medijsko stanje da ga brani. A podsjetio bi svakako i gospodina Grmoju na najbizarniju moguću aferu u kojoj je prokazujući kriminal HDZ-a zapravo i gospodin Grmoja sudjelovao, odnosno zataškavao jedan drugu vrst medijskog kriminala i sam u tome osudjelo. Hvala lijepa. Odgovor. Evo vidimo ovdje i kolegu Grmoju i kolegicu kako govore o korupciji, a možemo vidjeti svaki tjedan neku korupcijsku aferu u gradu Zagrebu ili holdingu, a tu je zasigurno kolega Grmoja može i malo više možda reći o njegovoj ulozi u aferi Plin za cent i način na koji on komunicirao s pojedincima o toj aferi. Hvala. Gospođa Lekan. Kao odgovor. Mislim, ne znam u kojoj točno korupcijskoj aferi u gradu Zagrebu je itko iz Možemo sudjelovao ili je protiv njega pokrenuta istraga ili je, ne daj Bože, osuđen za tako pa nešto. Pa niste puno radili. To mi je pitanje, evo, da mi objasnite. Dobro, jeste si sve rekli na pa ovu temu. Pa nismo, ja sam imao repliku na kolegu Peternela i odgovor ministru Malenici, s obzirom da mi se obratio. Dakle, pogledajte ovo. Domovinski pokret i HDZ zajednički napadaju u MOST. Dakle, i mene koji sam sudjelovao u razotkrivanju afere Plin za cent. Pazite, s kim sam ja komunicirao? Komunicirao sam s novinarom koji mi je dostavljao točne podatke. Ja kada sam te točne podatke iznio u javnost, gospodin Peternel je javno objavljivao da je to laž, stao je na stranu tajkuna Vujnovca i PPD-a, da bi se točnim pokazala svaka informacija koju sam iznio u javnost, a to je da je tajkun Vujnovac preuzeo 63% toga plina. I ako mogu odgovor... Može, evo kreće na ovi 30. Ministru Malenici, dakle ja sam svjestan toga da je problem to što razotkrijem vašu korupciju. I žalosno je dakle da vi ljude tako se ponašate i prema zviždačima, da ljude koji razotkrivaju korupciju, koji prijavljuju kriminal, vi ih optužujete da su dio kriminalne mreže. Dakle, ja nisam dio nikakve mreže, a svatko onaj ko mi se obrati s bilo kojom informacijom, sješću s bilo kim i sve informacije ću provjeriti i s njima ću izaći u javnost ako se one pokažu. Prvo, tada kad sam javno to govorio, vjerovao sam podacima koje su iznosile institucije. A drugo, gospodine Grmoja, ja moram reći kao pošten čovjek onako kako je bilo. A to jesam li trenutno slažili se ministar Malenica sa mnom, to nije... A što je bilo? Dakle, bilo je to da ste vi sudjelovali u jednoj aferi prikrivajući kriminal. Gdje, koji sam kriminal prikrivali? Kriminal ste prikrivali, medijski kriminal, sudjelovali ste u minutaži medija koji su vam davali prostor zbog toga što ste zajedno sa savjetnikom gospodina Filipovića sudjelovali u tom kriminalu. U tim emisijama na toj mreži TV je sudjelovao vaš predsjednik stranke. Ja nikad nisam bio gost bilo koje te emisije. Da pače, u tim HDZ-ovim emisijama sam ja proglašen za redikula godine. Dakle, ovo je očiti spin. Puno je tu redikula bilo. Ne, bilo je tu puno. Bilo je tu puno redikula, ali svi su bili iz oporbe. Ili Peđa Grbin, ili Fred Matić, ili Nikola Grmoja, nitko iz HDZ-a. Dakle, tako da je jasno da je ovo sprega sada HDZ-a i Domovinskog pokreta, udruženi napad na MOST i razotkrivanje korupcije tajkuna Vujnovca koji je sponzor i HDZ-a i Domovinskog pokreta. Svaki gledatelj koji Domovinskom pokretu sponzori uopće nisu potrebni, to je broj jedan, kao što vjerojatno nisu ni MOST-u jer postoji zakon o finansiranju. A što se tiče ovog dijela medijske afere, vi vrlo dobro znate. I svi gledatelji koji imalo nešto znaju, znaju ko je bio na Mreža TV u čest gost i protiv koga se lagalo i izmišljalo. Ne, nego ste vrlo protiv dobro znate za to vas boli, šta ste radili i vi i Raspudići na Mreža TV, a i na nekim drugim televizijama koji su... Dobro, hvala. Gospodine Malenica, evo da čujemo gospodinu Malenica. Vidi se da je kolegi Grmoji malo neugodno zbog ovoga slučaja. Gdje je zapravo razotkriven njegov utjecaj koji ima u medijima i načina koji su selektivno i subjektivno plasirali određene informacije. Dakle, to je njihov modus operandi. To bi on i radio da jednog dana bude glavni državni odvjetnik. Mogu odgovoriti. Možete, ovo mi sad zanimljivo. Dakle, pa jako je zanimljivo. Pazite, što njih boli? Bole ih informacije. Da sam ja puštao selektivno informacije. Jesu li te informacije bile istinite?
Dakle, o tajkunu Vujnovcu, o plinu za cent. To je ono što boli i vas i ove iz Domovinskog pokreta. Pa naravno, vi znate da je prvi čovjek Domovinskog pokreta Mario Radić poslovni partner Pave Vujnovca. Da su zajedno suvlasnici Peveksa, pitanje je kako su, pitanje je kako su došli do... Pa nemojte zašto ste vi toliko opterećeni sa Pavom? Ne, pa ja... Vama je svaka druga riječ Pavo Vujnovca. Pa zato što želim hrvatskim građanima približiti što taj čovjek radi u okupaciji hrvatskog gospodarstva i komu pomaže. Vi ste njegov asistent. Vi ste njegov asistent, to ste pokazali s ovim ovdje što ste rekli, a i ministar Malenica je njegov asistent. Ja sam dao dijagnozu. Ako gospodin Malenica danas misli da je utorak i vi također mislite da je danas utorak, onda to ne znači da ste vas dvojica u koaliciji. Dobro, idemo mi dalje. Ajde, idemo dalje. Niste nikakvim dokazima potkrijepili ono što tvrdite. Hvala puno. Krećemo. Samo potkrijepio je više puta novinar Vlahović. Ma da. Dobro, hvala lijepa. Ako je novinar Vlahović bio u pravu kad je vama davao informacije... Gospodine Peternel, idemo dalje. Suradnik Pave Vujnovca u više navrata. Onda valjda jesam. Šta? Idemo dalje. Ajde, dobro. Okej. Jednog dana će se možda razotkriti, ali nešto suradnik. Ne, idemo dalje. Od iduće pitanje, gospodine. Nije za te informacije koje su se pokazale točno ima koje ste mi osporavali. Krećemo od vas. Kako bi vi iskorijenili korupciju? Pa i korupciju je kao prvo nemoguće iskorijeniti. To znamo i vi i ja. Dakle, možemo se truditi da ju spustimo na najmanji mogući nivo. Na način da se... da postoji vladavina prava, da funkcionira pravni sustav, da se ljudi koji bi krenuli prema korupciji boje kazne. Odnosno da im je kazna kad ukalkuliraju dobit, odnosno kaznu i efikasnost kažnjavanja, da shvate da im nije pametno ići prema korupciji. To je jedino rješenje. Jer vidimo da iz sustava gdje u država u kojima je korupcija vrlo mala i dolaze ljudi ovdje, postaju, vrlo brzo se privikavaju na pravila igre. Dakle, nema poštenih ili nepoštenih ljudi ili nacija, postoje samo pošteni, odnosno nepošteni sustavi, vladavina prava i manja vladavina prava. Gospodine Malenica. Prije svega, borba ide u smjeru da ide prevencijom ili represijom. Dakle, kada govorimo o represiji, dakle, govorimo o radu pravosudnih tijela, dakle, tu bi svakako trebalo izmijeniti i zakon o USKOK-u, a isto tako i zakon o kaznenom postupku na tragu onoga što smo i do sad činili. Dakle, korupcijski predmeti jesu po prirodi kompleksni predmeti i dakle, ti predmeti traju najduže od svih kaznenih postupaka. Ono što je također važno da se djeluje preventivno i iz tog razloga Ministarstvo pravosuđa upravo kroz 2024. godinu će provoditi određenu kampanju borbe protiv korupcije, da se korupcija prijavljuje. Tako da smo pripremili tu aktivnost i dakle, vidimo kroz prevenciju, ali isto tako edukaciju, da možemo znatno utjecati na smanjenje korupcije. Hvala lijepo, gospodine Jakšić. Jedna od prvih stvari koju će SDP napraviti kad dođemo na vlast je konačno definiranje do kraja zakona o ispitivanju porijekla imovine. Da jedan put za sva vremena raščistimo sa onom tko je jamio. Jamio je, jer toliko se pozivamo na digitalizaciju, tolike tehnološke mogućnosti imamo, svi imamo OIB-ove i apsolutna je katastrofa da mi ne možemo za političare, suce, liječnike, profesora, padali su i oni u nekim korupcijskim aferama, prstom pera ili jednim klikom utvrditi gdje je nesrazmjer u imovini, prihodima i svemu onome što netko ima. To bi bio dobar clean start gdje bi vidjeli gdje smo kao zemlja i gdje smo kao društvo. A protiv korupcije se možemo boriti samo tako da reformiramo hrvatsku državu, hrvatsko društvo, da reformiramo institucije koje se tiču zdravstva, obrazovanja i svega onoga gdje znamo da imamo probleme. I najvažnije od svega da konačno reformiramo pravosuđe koje će biti depolitizirano, koje će biti neovisno i gdje ćemo biti primorani s jedne strane dolaziti do najboljih ljudi i tražiti politički konsenzus za koji sad vidimo da nam je za povratak percepcije potrebniji nego ikad. Hvala lijepo, gospođo Lekan. Da, u prvom redu moramo imati neovisno pravosuđe. Isto tako moramo omogućiti građanima ugodan život, dakle, na svim poljima. Tu se radi i o zdravstvu, i o socijali, o obrazovanju i tako dalje. Znači, sve mora biti kako treba da bi se eventualno krenulo u borbu sa korupcijom. Međutim, ono što je bitno je da građani konačno vide da zločin
zločinu slijedi kazna, i to adekvatna kazna, a ne ovako kao što smo do sad imali prilike vidjeti, pa na taj način bi se onda ispunio i taj edukacijska ta svrha sankcije koja bi onda prevenirala daljnje bavljenje takvim koruptivnim poslovima. Dakle, da građani i da svi ostali shvate da to nije lukrativan posao, da to nije nešto super što ste odradili i onda ste, ne znam, malo ste negdje eventualno bili u zatvoru ili niste, ili ste se malo samo skrivali pred kamerama 2-3 dana, a onda ste u biti ostali sa svim ovim novcem i osigurali 3 generacije sljedeće svoje familije. Hvala. Gospodine Grmoja. Obračun s korupcijom mogu osigurati samo slobodni ljudi. Ljudi koji su plaćeni, koji su financirani od raznih tajkuna ili izvana. Ljudi koji imaju određene dugove, to ne mogu osigurati. I hrvatski građani na ovim izborima moraju izabrati takve ljude. Ljude koji su pokazali u ovom proteklom razdoblju da su i po cijenu ovakvih napada spremni razotkrivati korupciju. I ja sam uvjeren onda da ovo sve što govorimo, svi ćemo se složiti oko toga, slobodne institucije, neovisne, dakle da će se to dogoditi. Preduvjet je promjena vlasti i odabir opcija koje su slobodne i koje imaju političku volju obračunati se s korupcijom. Politička volja je ključna. Do sada je politika gušila i zarobljavala naše institucije. Gospodin Grmoja ima, on kao da je od Vučića prepisao PR nastup, dakle uvijek je to PR nastup iz pozicije žrtve, on se uvijek žrtvuje za Hrvatsku, on je uvijek tužan, on je zabrinut, on se žrtvuje za narod, a eto svi ga napadaju i dakle želi reći da se ni u predizbornoj kampanji ne smije uopće ulaziti u to kakav je MOST, koji je karakter njegove stranke i jesu li eventualno kroz sve ove godine djelovanja nešto... Hvala puno. Ispucali ste, ali samo jeste tužni. Dakle, uopće nisam tužan, da pače, radostan sam i pokazuje se da ove propale politike idu u svome kraju. A zanimljivo je, pazite, čovjek dolazi iz stranke, napada ovdje samo MOST, nikoga čak nije nešto previše napadao HDZ, a kao oni nama nude suradnju. Dakle, sada su se razotkrili zapravo da sve ono što govorimo cijelo vrijeme, da su već sve dogovorili s HDZ-om, da je to točno i očito je da ćemo mi biti meta Domovinskog pokreta i HDZ-a na ovim izborima koji dolaze, ali ja se tome radujem, tom sukobu se veselim, da konačno Hvala. Padnu to je to. I dobili su po jednu. Gospodin Grmoja je dobio jednu više, tako da možete sad vas troje još pričati ovoga. Samo jako zabavno, reci, mogu ja odgovoriti nešto? Spominje ono. Vama isto sad onda to peta, onda vas dvojica više ne pričate, pričaju samo njih troje. Dobro, aha, ne... Dobro, ne, ajde, e, kako god želite. Dobro, i okay, neću, ništa. Idemo dalje. Gospodine Malenica, jesu li imovinske kartice dovoljna provjera imovine dužnosnika? Pa, dakle, osim imovinskih kartica i onoga što radi Povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa, dakle, javnost kroz gledanje tih imovinskih kartica zasigurno može zapravo i prijaviti određene podatke koje se nalaze u njima. Ono što je kolega Jakšić tu rekao, dakle, mi imamo i poreznu upravu, imamo i samostalni sektor za financijske istrage unutar porezne uprave koji vrši nadzor nad imovinom pojedinaca i naravno postupa u svakom konkretnom predmetu. Dakle, nije istina da se ništa ne poduzima u slučaju kada postoji nesklad imovine. Dakle, tu je svakako porezna uprava ta koja provjerava to temeljem važećih propisa. Gospodine Jakšić, vaša minuta. Dakle, prvo da podsjetimo one koji nas gledaju kad pričamo o Povjerenstvu za sprečavanje sukoba interesa, da je HDZ uopće godinama se bojao da predsjednica Povjerenstva gospođa Novaković sa svojim izvješćem dođe u Sabor. Žena je smijenjena, a da Sabor vidla nije. Samo se izglasalo da ona to više nije. A imali smo i zakonodavne izmjene koje su poprilično sužavale ono što Povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa može raditi. Toliko o pogledu na institucije, jer u konačnici i DORH i Vrhovni sud dolaze u Sabor tek kad oporba u posljednje vrijeme skupi potpise za to da bi uopće raspravljali o njihovim izvješćima. Imovinske kartice definitivno nisu dovoljne u ovakvom okruženju kako mi funkcioniramo, jer se može napisati i isprezentirati prema van svašta. Povjerenstvo nema mogućnosti one krajnje provjere i mislim da ministar jako dobro zna ono o čemu ja pričam, jer je on sigurno u Šibeniku koji ja u Koprivnici sigurno možemo sad nabrojiti 5, 6, 8 ljudi za koje nitko ne zna otkuda toliko sredstava. Svi imamo sumnje, ali ih nikada nitko nije kontrolirao, nisu baš bile pod reflektorima javnosti. Hvala puno. To treba raščistiti. Hvala lijepo, gospođo Lekan.
Badava nam da nešto imamo propisano što moramo raditi ili kako moramo prezentirati i gdje moramo popisati svoje podatke, kada nemamo kontrolne mehanizme. Nemamo adekvatne kontrolne mehanizme i piše se svašta. Dok onda neki novinar opet ne dođe i ne iskopa da neko tamo negdje ima ipak nešto više i da ne živi baš u baraci kako je napisao i tako dalje. Dakle, kako smo pričali i o toj digitalizaciji i o tom OIB-u i svemu tome da mi smo sad već na visokoj razini umreženosti, trebalo bi to puno drugačije tome pristupiti i Porezna uprava bi tu zasigurno trebala odigrati veliku ulogu, pogotovo u tom ispitivanju porijekla novca i sredstava. Ja znam za primjere kada su onako neke, evo, baš konkretan banalan primjer jednog pomorca koji dolazi na ugovore i onda je povremeno nezaposlen. Malo je zaposlen, malo nezaposlen i kupio je auto. I došli su ga pitati, dakle, otkuda njemu novci. Zato jer je nezaposlen, a kupio je auto. I tako da, evo, to su primjeri gdje Porezna možda ganja nekakve svoje, a tamo gdje treba ništa. Gospodine Grmoja? Pa sukob interesa je predvorje korupcije i mi trebamo jačati naše povjerenstvo o odlučivanju sukobu interesa. Nažalost, događalo se da ova vlada reže ovlasti povjerenstva, da povjerenstvo više, i to se dogodilo nakon što je Plenković došao na udar povjerenstva, dakle da povjerenstvo više ne može odlučivati o povredi načela obnašanja dužnosti. Tada su počele padati sve ove odluke protiv svih političara. A kada govorimo o poreznoj upravi, pa upravo je ministar Marić kroz svoje krugove porezne reforme smanjio rok godina u kojima se može istraživati nesrazmjer imovine na samo, ja mislim, 6 zadnjih godina. Tako da je cijelo ono ćaćino zlatno doba, Sanaderovo doba, više nije praktički moguće istraživati vezano uz nesrazmjer imovine. Čak je predlagao manju stopu oporezivanja i da nismo tada kolega Maro Kristić i ja ustali u Saboru, podržao nas je kolega Lalovac iz SDP-a, prošla bi ta manja stopa za nesrazmjer imovine. To pokazuje kako ova vlada tretira nesrazmjer imovine. Hvala lijepa, gospodine Peternel. Ako ste primijetili, povjerenstvo za sukob interesa je u mandatu Andreja Plenkovića u potpunosti eutanazirano. Ono više ne postoji, nema nikakvu javnu težinu. U vrijeme kad je gospodin Grmoja prvi put dovodio HDZ na vlast, da ne zaboravimo, povjerenstvo za sukob interesa je bilo jako važno. Sjednice povjerenstva za sukob interesa koje su rušile vladu prenosile su se na televizijama. Dakle, i riječ tadašnje predsjednice Dalije Orešković kao nadstranačke poštene osobe slušao je gospodin Grmoja i zahtijevao ostavku tadašnjeg potpredsjednika vlade Karamarka. Međutim, što smo mi danas vidjeli? Gdje je danas ta predsjednica povjerenstva koja je tada bila nadstranačka, poštena, neovisna? Ona je danas notorna ljevičarka koja ne zna hoće li u SDP ili u Možemo. Dakle, to je hrvatsko društvo. To smo nekada gledali kao nekako nadnaravno tijelo koje je pošteno, koje je ideološki nepristrano i koje je kvalitetno. Replika, gospodin Malenica. Evo, prije svega, tu bih replicirao kolegi Jakšiću. Dakle, HDZ nije smijenio Natašu Novaković. Nataša Novaković je istekao mandat na mjestu predsjednice povjerenstva. Dakle, mi smo prije nekoliko godina izmijenili zakon o odlučivanju o sukobu interesa. Dodatno smo osnažili samo povjerenstvo, povećali smo broj obveznika imovinskih kartica i u narednim danima će u Hrvatskom saboru biti na raspravi zakon o lobiranju gdje smo nadzor nad lobiranjem dali u ovlast povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa. Dakle, mi jačamo povjerenstvo, povećali smo broj obveznika i osnažili smo. Hvala lijepa. Gospodine Jakšić. Dobro, nije šija nego je vrat. Činjenica je da je HDZ-ova većina ne izglasala Daliju Orešković, nakon toga Natašu Novaković. Kao što je i činjenica da se to neizglasavanje događalo svaki puta kad su tadašnji šefovi HDZ-a, prvo je bio Karamarko i ljudi oko njega, nakon toga Plenković, rekli da neće dozvoliti da im povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa radi neki vid političke štete. Čuda li čudnoga, to je vrlo slično kao što smo imali prilike slušati o Lex AP-u, pa i sada o Europskom javnom tužitelju. Hvala lijepa. I idemo na zadnje pitanje iz ovog trećeg bloka. Gospodine Jakšić, krećemo sada od vas. Treba li pozdrav za dom spremni tretirati kao kazneno djelo ili ostaviti u sferi prekršajnog zakona? Sve piše u Ustavu, SDP je imao svoj prijedlog i jednostavno mislim da je apsolutno neprimjereno ono što HDZ radi sa svojim koalicijskim partnerima u kojima je Milorad Pupovac, da HOS
za dom spremni koristi s jedne strane kad im odgovara da dižu svoje neko wannabe desno biračko tijelo pa se prikazuju kao veliki Hrvati, a onda kad dobiju packe iz Brisela, odlaze tamo i tumače ne, mi smo kroz naše povjerenstvo to nešto uredili, to nešto promijenili, iako je to što su uredili i što su promijenili i na svim sudovima u ovoj zemlji puno puta prolazilo, puno drukčije od onoga što su oni pričali da su navodno promijenili. Gospođo Lekan, vaša minuta. Ne, definitivno ne bi trebalo ostati samo u sferi prekršajnog prava. Tu treba to proširiti i na kaznenopravnu odgovornost. Međutim, ono što bih ja ovdje voljela naglasiti je da nije stvar samo sankcije i nije stvar samo u penalizaciji tog. To je jedno šire društveno pitanje. Pitanje je kako mi prezentiramo djeci danas, kako u školama, kakav im se sadržaj prezentira. To je odgovornost sviju nas da ukažemo na to da neke stvari trebaju ostati u prošlosti i da ih se jednostavno se treba država suočiti sa time. To je njena prošlost i trebamo se suočiti sa time i osuditi to na pravi način. Mediji također trebaju preuzeti određenu odgovornost, pogotovo znači, kod tog. Trebaju prihvatiti da moraju objektivno i osviješteno izvještavati, a ne samo u smjeru nekakvog senzacionalizma i clickbaitova. Kako smo neki dan vidjeli, ono u jednom trenutku kada se pričalo o situaciji koja se negdje dogodila sa takvim pokličima, ostavilo se komentare ljudi na nekakvom prilogu koji su to podržavali u potpunosti. To je nešto što ne bismo smjeli plasirati mlađim generacijama. Hvala lijepo, gospodine Grba. Most je u svojoj deklaraciji se kao politička stranka, dakle, jasno gradio, sudio sve totalitarne režime od fašističkog, nacističkog, komunističkog, ali isto tako mi moramo biti svjesni jedne činjenice. Ljudi su branili ovu državu pod tim pozdravom. Ja mislim da je on u kontekstu Domovinskog rata apsolutno dopustiv. On je legalan pozdrav, uostalom to su priznale i lijeve vlade jedne hrvatske postrojbe HOS-a i u tom smislu on po meni može biti korišten. I ne vidim tu ništa sporno. Pazite što se događa sa Slava Ukrajini. Slava Ukrajini je također bio vezan uz suradnike jednog nacističkog režima. Sada se taj pozdrav skandira od američkog kongresa, njemačkog Bundestaga do hrvatskog sabora. Hrvatski branitelji su branili Hrvatsku pod tim pozdravom. On je, što se mene tiče, kroz tu žrtvu i borbu opran. Tako da ne vidim tu bilo kakav problem. I mislim da se tu dižu prevelike tenzije, jer u Hrvatskoj ne postoji niti jedna relevantna stranka koja opravdava nacizam, fašizam ili nešto drugo. Hvala, gospodine Peternel. Apsolutno sam protiv svih zabrana. Ne bi, dakle, po meni on ne bi trebao biti ni u sferi prekršajnog zakona. On je, slažem se sad sa gospodinom Grmojom, u Domovinskom ratu rehabilitiran i na koncu dio je HOS-ovog zaštićenog, dakle, znaka i jednostavno to tako treba biti. U zemlji u kojoj mi imamo danas, možemo vlada u Zagrebu, ulicu Vlade Ranogajca, notornog komunističkog tužitelja, u zemlji u kojoj se slave komunistički blagdani, u kojoj nismo i dalje riješili pitanje povrata u komunizmu otetih stanova, u kojoj zapravo nismo proveli ni načinu lustraciju, raspravljati non stop kao temi, evo pa i danas, za Dom spremni smatram potpuno deplasiranim i neprihvatljivim. Hvala. Dakle, mi smo i povećali kazne kroz zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira. To smo drastično povećali kazne. Isto tako postoje odredbe i kaznenog zakona, prije svega kazneno djelo govora mržnje, pod koji se mogu podvesti korištenje pozdrava za Dom spremni. S druge strane, imali smo i vijeće za suočavanje s prošlošću, imali smo zapravo i zaključak toga vijeća kada je riječ o HOS-ovim oznakama i svrhama koje se oni koriste, da je to dopušteno. Replika? Da, bila je replika. Pa mislim da trebamo stati na loptu i da trebamo prestati izjednačavati te branitelje sa tim ustaškim pokličem za Dom spremni. U našoj stranci, evo, iznenadili biste se, imamo povelik broj branitelja zapravo i njih je, mogu vam iz prve ruke reći, njih je sram kada ih tako uzimate u usta cijelo vrijeme samo kada vam odgovara za ovakve argumentacije. Pozivanjem na njih branite nešto što je u biti u današnje moderno vrijeme vrlo jasno da je to poziv na
javni linč, da je to poziv na nekakvu mržnju i rasnu. Mene je sram da vi odlazite organizirano na Trnjanske kresove i da niste i dalje promijenili ulicu Vlade Ranogajca. To je mene sram i sram je mnoge birače koje ja predstavljam. Gospodine Jakšić, replika? Jel bi odgovorili bila nešto? Bila i meni replika, ja ne znam. Dobro, kolega... Ne, to je bila replika da. Biti na oboje. Na oboje. Pa jel mogu ja odgovoriti? Kolega Peternel je evaluirao od svog članstva jesam, u SDP-u. Jesam, znao sam, samo sam čekao kad ćete da... Da, jesam. Ali 15 godina sam u jednome. I ako imate neki problem, nemojte ići ad hominem, nego recite u čemu je vaš problem. Recite u čemu je problem s onim što sam rekao. Imate problem sa komunističkim zločinima. Ja imam, imate li vi? Recite mi kad ja smijem odgovoriti na svoju repliku. Može, pričajte. Ovo je bilo vrlo demokratično. Dakle, da krenemo. Kolega je evoluirao od svog članstva u SDP-u. Tako je, jesam. I moram reći da je notorna smijurija da meni u mojim godinama naturuje komunizam. Komunizam je iz nekog razloga propao, očito nije bio uspješan model i to je to. Ja prvi ga nemam namjere tumačiti, niti braniti, pitajte neke svoje starije kolege koji su bili članovi komunističke partije. S druge strane, postoji povijesni presjek kad je HOS po naredbi Franje Tuđmana se inkorporirao u Hrvatsku vojsku i prestao kao takav postojati. Tako da se nadam da će ovaj put tema branitelja ipak biti kako im omogućiti bolji život njima i njihove djeci, a ne kuhanje niskih strasti oko braniteljskih emocija. Ajde, samo kratko. Pa kratak odgovor, dakle, pa ja ne potenciram tu temu. Ja ne znam zašto se ta tema potencira pored svih problema koje mi imamo u hrvatskom društvu. Ti ljudi su bili hrvatski branitelji. Oni su ginuli u Vukovaru, dakle, za ovu zemlju. Ja uopće ne želim, niti želim parazitirati na tim, niti spominjem to. Ja se prvenstveno borim protiv korupcije i bavim se tim temama. Ali ako netko već to problematizira i netko nameće to kao temu, onda ću jasno reći, kao što se sada Ukrajini pozdravljaju sa slava Ukrajini jer brane svoju zemlju od ruske agresije, hvala. Tako ja poštujem svakog onoga koji je pod tim pozdravom branio Hrvatsku državu. Gospodine Malenica. Pa evo, kada je gospodin Jakšić već spomenuo hrvatske branitelje, zadnjih nekoliko godina napravilo se stvarno puno dobrih stvari i vezano za hrvatske branitelje od povećanja braniteljskih mirovina, izgradnje veteranskih centara, tako da je to stvarno veliki iskorak. Gospođo Lekan. Hrvatskim braniteljima i dragovoljcima nitko ne može i niti želi oduzeti njihove zasluge u Domovinskom ratu. To bez daljnjeg. Međutim, u ovom trenutku sa ovim odmakom vremena možemo, ja mislim, sa dovoljnom kritičnošću sagledati unatrag i u prošlost i utvrditi da to možda danas ipak u moderno doba, u modernom društvu nisu dopustive kategorije. Zašto nisu dopustive? A šta je dopustivo? Vi određujete što je dopustivo. To je po našem mišljenju. Ako vi imate drugačije mišljenje, to je vaše pravo u potpunosti. Dobro, dopustite sad meni da idemo dalje. Došli smo do kratkog lica pitanja. Na samom smo kraju. Gospođo Lekan, krenut ćemo od vas. Samo mi vrlo, vrlo kratko odgovorite. Je li vas ikad itko pokušao podmititi? Ne. Ne, ali zato što ja očito radim na takvoj poziciji. Ja sam od svog prvog radnog dana, bila sam prvo odvjetnički vježbenik, potom odvjetnik i zaista ono nisam u poziciji da nekome nešto omogućim preko veze. Ne usude se, ha? Pa ne da se ne usude, nego mislim da smatraju da od mene nema koristi u tom smislu. Međutim, samo bih kratko rekla da je bilo situacija kada su moje stranke neke mene pitale da li negdje nekoga poznajemo na sudu i da li možemo na taj način nekako rješavati situacije. To sam naravno srezala u startu, ali hoću vam reći, to je način kako građani gledaju u biti u te institucije. Oni traže te načine već po defaultu iz razloga jer valjda ne znaju za drugačije. Vide da drugačije očito ne ide u ovoj Hrvatskoj. Gospodine Grbo, ali vas neko pokušao bio sam podbiti. Zamjenik gradonačelnika, bio sam presudan faktor, odnosno moja stranka za dvije vlade. Nikad mi nitko nije pristupio s takvim nečim. Mislim da dobro znaju s kim imaju posla. Gospodine Peternel? Ne, nikada. Ne. Nigdje? Ne. Jednostavno nisam vjerojatno djelovao na način da bi nekome to bilo isplativo. Odnosno, ili se našao na poziciji. Tako. Gospodine Malenica, ne, ministre, možete li? Ne, mislim da ja bih možda samo rekao da ljudi možda nisu ni svjesni da pojedini ponašanjem i razgovorom poticaju nekoga na kazneno djelo, prije svega koruptivno kazneno djelo i zato je jako bitno raditi na podizanju svijesti o borbi protiv korupcije. Gospodine Jakšić, vas? Ne. Kao gradonačelnika malo. Pa ne, ja u startu otklonim bilo kakvu mogućnost za takav razgovor. Imam stručne službe koje moraju raditi svoj posao i
ne vidim uopće potrebu da uopće završim u takvom razgovoru. Gospodine Grmoja, što biste učinili da ste na utakmici gdje se pjevaju ustaške budnice? Ostali ili otišli? Ovako, ima tu puno navijačkog bunta. Dakle, i onda ljudi kad je nešto zabranjeno, zato ja nisam ljubitelj zabrana, idu namjerno, posebno ta navijačka subkultura, ide namjerno oponirati i kroz to pjevanje oponiraju vlasti. Imate sad ovu situaciju, tu se SDP u Zadru, dakle protiv ovog grafita kao gdje je nacistički vojnik, SDP, kolega Radeta iz SDP-a je ustao protiv toga i sad vam je Torcida preuzela od Tornada i po cijeloj Dalmaciji vam niču grafiti kao s tim vojnikom. Znate što se sad dogodilo? Jedan naš član iz Zadra je napravio stručnu analizu. Sa Reddita je preuzet šablon, radi se o sovjetskom vojniku sa hrvatskim grbom. Dakle, SDP napada sovjetskog vojnika, a Torcida diljem Dalmacije iz bunta, jer ih napadaju kao da je to nacistički vojnik, stavljaju tog sovjetskog vojnika s hrvatskim grbom. To je ta navijačka subkultura. Vrlo vjerojatno ne bi otišao zašto, ako je to utakmica, ali mislim da to Hrvatskoj dobro, nije potrebno, dobro. Jer oni koji ne žele dobro Hrvatskoj, a to je prvenstveno Srbija, može to iskoristiti i reći evo ta nova Hrvatska. Hvala, gospode Peternel. Ostali otišli? Pa rekao sam još jedan put da ne bi otišao. Zašto bi otišao? Ostao bi i kažem još jedan put da sam protiv svih zabrane, jer zabrane na koncu konca uvijek njeguju da se protiv zabrane ide i to popularizira stvar kad nešto braniš. Ali se i dalje pitam zašto je uvijek taj narativ da ćemo uvijek pričati o ustaškim budnicama. Zašto jedno od vaših pitanja nije bili ostali da su partizanske... A zato što se ne pjeva, dobro, ne čuju se baš partizanske stribine. No dobro, pa ne čuju se ni ove, u tome se radi. Kad ste čuli zadnju? Nemojte sad, budu vam kasnije rekla. Gospodine Malenica. Ja sam se našao u situaciji kad su se neprimjereni izrazi koristili na nogometnoj utakmici. Ja se nisam digao i otišao jer smatram da time se zapravo ne bi postigla nikakva svrha. Mislim da treba raditi na tome da se podižu kazne, da sudovi sankcioniraju to, a ne da se demonstrativno odlazi sa utakmice. Gospodine Jakšić. Ne bi otišao. To se u povijesti najčešće događalo na utakmicama hrvatske reprezentacije. Znači, ja sam primarno došao da navijat za hrvatsku reprezentaciju, da zbog par redikula odlazim s utakmice, mislim da nije primjereno i da je uloga policije i odvjetništva da to istraži i procesuira, a ne da ja šaljem neke populističke poruke s dolascima i odlascima. Evo, došli smo stvarno do samog kraja. Molim vas, vrlo kratko. Gospodine Peternel, jel bi ikada zaposlili rođaka? Odgovorila. A pardon, ispričavam se. Oprostite, recite. Ne bih otišla kao ni sa nekog drugog skupa, a međutim, ostala bih da se pobrinem da su organi reda obaviješteni o tome, odnosno da im skrenem pozornost na to i da se može to kvalitetno onda procesuirati kako bi i trebalo. Super. Hvala puno. Evo, dakle, je li bi zaposlili rođaka? Pa baš vam hvala na to pitanju. To je kratko, odlično molim pitanje. Vas, ovako, dakle, u privatnom sektoru uvijek bi preporučio rođaka ili ga zaposlio u vlastitoj firmi, to da. U javnom sektoru ne samo da ne bi, nego smatram što sam donio iz Amerike jednu praksu koja je vrlo zanimljiva. U Americi, ako je recimo profesor član povjerenstva za stipendije, niti njegov sjajan student ne može ni konkurirati. Pa, dakle, jedno je temeljnih ustavnih prava da svi imaju pravo na posao. Dakle, svatko se može javiti na posao dok nema... Od rođaka. Da nema, ako nema pogodovanja, mislim da je to sve čisto i sukladno zakonu, ali ako on mene pita, ja bih mu savjetovao da se ne javi na natječaj na radno mjesto gdje sam ja neko rukovodeći. I Bratiću? Sve jedno. Gospodine Jakšić? U svom sustavu ne. Gospođa Lega? U javnom sustavu nikako ne, pogotovo znači ako sam iz pozicije da sam baš ja ta koja odlučujem o zaposlenju, ja bi se u svakom slučaju otklonila u tom trenutku i suzdržala. Gospodine Grmoja? Kad se baviš politikom na ovakvoj razini, najmanje ti treba da ti se rođak javlja na natječaj, dakle u nekom sektoru gdje ti odlučuješ i pokušao bi ga odgovoriti od toga. Dakle, možda čovjek ima sve uvjete i možda je stvarno najbolji kandidat, ali to je javnosti neobjašnjivo. Dakle, ne bi mogao objasniti javnosti da je on baš najbolji kandidat koji je prošao na tom natječaju da nije bilo intervencije. Dakle, nema. Ali kuma gospodina Petrova su zaposlili svojedobno u Hrvatskim vodama. Nismo mi zaposlili kuma gospodina Petrova, nego smo mijenjali pravilnik i odustali od toga zbog toga što su ljudi rekli da to nije u redu. Ali ja mislim da smo tu trebali gurati svoje jer smo prepustili Hrvatske vode. Hvala vam puno. Morat ćemo završiti ovu emisiju. Vidjeli smo ljubav Mosta i Domovinskog pokreta. Pa odrađuju za HDZ. Biće Plenković zadovoljan sa Peternelom. Puno vam hvala. Puno hvala što ste došli. Hvala i vama što ste bili s nama. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Cijelu emisiju možete pogledati na YouTube kanalu Nove TV i poslušati na Spotify.